Dobroveče, evo nas u bazi civilne zaštite federacije u Azićima gdje otpremamo prvi kontingent ljudi, specijalno obučenih ljudi iz civilne zaštite prema Turskoj, prema ugroženim područjima. To nije dakle samo ljudska posada, to je kompletna oprema koja je dole vrlo značajna. Tu je i komandno vozilo, kamion sa kompletnom opremom i specijalna vozila za transport. I u organizaciji i uz pomoć dvije organizacije iz Turske, jedna je TIKA, ovi će ljudi iz Istanbula biti prebačeni avionom na lokaciju, jel potrebnu lokaciju, a s druge strane turska organizacija AFAD, koja je praktično za spašavanje u Turskoj i praktično je poluvojna formacija, je zadužena za raspored ovih našeg osoblja dole kako bi dali što veći učinak. Sutra ujutru također ide druga grupa. Znači, također opremljene idu i specijalno obučeni psi sa ličnom opremom, avionom Turkish Airlinesa, i ujutru također vozilima ide 44 člana Gorske službe spašavanja sa kompletnom opremom, jer i oni su dakle vrlo korisni u tom, dole u tom pogledu. Što se tiče naše strane, mi stojimo na raspolaganju turskoj strani i sve što radimo, radimo u organizaciji sa turskom ambasadom, kako bi naš učinak dole bio što veći. U nekom narednom periodu, već danas cijeli dan, pripremamo ljekarske ekipe, to ćemo također u saradnji sa turskom ambasadom, ali također opremljene sa svim što je potrebno za prvu pomoć, kako ne bi dole zavisili od logistike, jel, turske strane, koja zaista sad ima dole puno posla, radi se, oni su zatražili međunarodnu pomoć i sasvim sigurno imaju jako puno posla. Mi gledamo da naše ekipe budu nezavisne, da imaju sve što im je potrebno i da samo unutar turske organizacije tog AFAD-a, znači, rade ono što, čemu se, znači, što im se dodijeli. Gospodine Novol, čekala se odluka Savjeta ministara, još uvijek nije stigla. Da li bi to sve bilo lakše da ste dobili odluku Savjeta ministara o slanju? Vlada federacije juče donijela odluku, ali svi su nekako čekali tu odluku. Evo, samo to da odgovorimo. Znači, ovo je jedna plemenita misija. I nema zaista mjesta dole. Zamislite neke ljude, djecu, žene koje možda još uvijek živi, a želimo da ih što više po druševinama čekaju našu pomoć, i bilo kakva druga, jel, natezanje, nagađanja nisu dobro došla ovog momenta. Hvala.